Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svjetljepote.hr. Ne budete lijeni klikniti na portal svjetljepota.hr. Proteklog je tjedna Zagreb bio u znaku prvog festivala čokolade u regiji. A zašto je čokolada toliko popularna i što je sve potrebno znati o slatkišima, objasnila nam je direktorica Čokofesta. Ideja prvo je išla od same čokolade koju mi jako volimo, a s druge strane mislim da je jedna od najposljednijih stvari koju je čovjek izmislio. Cilj festivala je prije svega promocija čokolade, znači promocija proizvođača čokolade kojih u Hrvatskoj ima sve više, to su mali čokolateri i tu se događaju predivne stvari. Zatim je cilj je turistički, znači da Zagreb se stavi na kartu destinacija u kojoj će turisti dolaziti, da se pune kapaciteti smješteni, jer recimo u Perudži, koji je najveći festival čokolade, oni bilježe 1 milijun posjetitelja za vrijeme njihovog festivala. Osim zanimljivih predavanja stručnjaka, posjetitelji festivala mogli su uživati i u procesu izrade čokolade, te kušati mnoštvo primamljivih i vrlo neobičnih čokoladnih oblika. Najmlađi su imali priliku uživati u slatkim radionicama, dok su stariji tijekom kulinarskog šova mogli naučiti tajne slatke ili slane recepture najboljih slastičara i kuhara na temu čokolade. Posebno iznenađenje bili su proizvođači čokolade iz susjednih zemalja, Slovenije, Bosne i Hercegovine, te po prvi put u Hrvatskoj proizvođači iz Rusije i Turske. We came from Russia, from cold Russia, and we offer the best chocolate handmade and box line production. We glad to show that we have own Russian chocolate tradition. And first of all, of course, we would like to take part in fest and create a good mood before Valentine's Day and also in Valentine's Day. Od čokoladne nogometne lopte do kozmetičkih proizvoda od čokolade. Svaki posjetitelj uistinu je mogao pronaći nešto za sebe. Mi imamo prirodnu, ručno rađenu kozmetiku, svježu, i budući da smo na čokoladnom festivalu imamo jedan dio asortimana koji je s pravom čokoladom, sve iz fair trade uzgoja, iz fair trade prodaje. Između ostalog imamo jednu francusku delikatesu od meda i čokolade, fair trade shea maslaca i kakao maslaca, zove se soft cœur, teško za izgovoriti, slatko srčeko koje jako, jako fino miriši i može poslužiti kao parfem, losion za tijelo ili masažna pločica. Iako postoje i različite teorije o tome kako čokolada negativno utječe na naše zdravlje, stručnjaci ističu kako zapravo nismo ni svjesni pozitivnih učinaka ove namirnice. Čokolada je izuzetno jak antioksidans, a sam kakao maslac koji naravno je sastavni dio čokolade, on se koristi u stvari u kozmetici. On vrlo dobro hrani kožu, vlaži kožu, njeguje kožu i to u stvari uljepšava našu kožu. Ukoliko ste propustili ovaj mali slatki čokoladni raj u Zagrebu, ne brinite. Budući planovi su da normalno Čokofest ide dalje, to sad već sa sigurnošću možemo reći, i da se širi po gradu, po užem centru grada. Mi bi volili da to bude, znači, ostatak trga, zatim gdje bude prostora, a izvjesno je da će se to i dogoditi, kakvi su sadašnji pokazatelji. A mi se nadamo kako će Hrvatska ponovno postati pravi mali slatki raj na zemlji.